Pozdrav svima, vi gledate novi video, a ovog puta kao što možete vidite radim nešto što ste me svi pitali u komentaru, to jeste što svi špekulišete da li je istina. To jeste, radim review svog novog super cool auta koji jeste Golf 6! Bukvalno u komentarima već danima razmatrate da li je moguće da je bracu kupio novi auto. Das Auto. U svakom slučaju, ovo je Golf 6 Style, vidite ovdje piše Style, tako da shut the fuck up! Svi znamo vjerovatno kako Golf 6 izgleda s polja, ali sad ćemo da ga pogledamo iznutra. U stvari, napišite u komentarima da li vam se dopada moje auto trenutno, znači s polja. Malčice je prljavo kao što možete vidite, ali jučer smo išli na jezera i snimali smo onaj ogromni slajd. Još kad smo kod tog slajda što smo snimali jučer, pogledajte taj video. Vidim isto da mi pišete u komentarima, čitam ja sam uvijek komentare, kao, ali bukvalno svaki drugi komentare, kao braco naspite šampon, znate šta drugari, frka je, šampon je onako malo hemikalija i ne možemo to da ubacimo u vodu, jer u onom zapravo onom jezercetu ima mnogo riba i živuljki, neki ima zmija, ima krokodila, niđe veze. Vi ako ubacite šampon, onak zamislite da se zapjenuša, znači nisam ja htio jer znam da bi neko ishejtovo, a druga stvar ne bih zbog biljnog i životinskog svijeta. Uglavnom, da ne smaram, ajmo da uđemo u moj super cool autić! U moj super cool style autić! U ovom autu imamo bukvalno milijardu raznovrsnih funkcija koje želim da vam pokažem. Znači, prvo ćemo da ga upalimo, slušajte. Ovih dana na Google Play sam pronašao jednu super cool aplikaciju. Ukoliko vam telefon šteka, ukoliko telefon ne radi kako treba, ukoliko ne može da radi kako treba, imamo jedno super cool rješenje koje jeste Nox Cleaner, jedna super cool aplikacija za čišćenje telefona. Sve što trebate da uradite da biste ubrzali svoj telefon jeste da instalirate Nox Cleaner na svoj telefon, a nakon što instalirate svoj Nox Cleaner trebate da ga otvorite. Da, i kada otvorite svoj extremely clean Nox Cleaner idete, znači clean, vidite ovdje, bukvalno imam potrebu da kliknem clean i da očistim svoj telefon. Gledaj, evo, ads, unless AP, špionira me Pentagon, bukvalno ono, evo ga, super, čist telefon, odlično. Također, ukoliko često igrate igrice, bukvalno imate i opciju Game Booster, znači Game Acceleration. Gledaj ovo, znači, bukvalno add game, izaberete, op, izaberete igricu. Vidite, ovdje selektujete igrice i dok igrate, vidite, recimo ovdje gore piše CPU, memory, znači performanse kompletne, koliko su ubrzane i kakve su. Ukoliko nemate nikakvih problema sa igricama, antivirus je onda prava stvar za vas. Vjerovatno nemate antivirus na telefonu, barem ja nemam već. Jel vi imate antivirus? Ok, moj Nox antivirus trenutno skenira, znači 20%, 21%, sad ćemo da sačekamo do kraja. Ok, sve je skenirano i bukvalno nemam virusa. Vjerovali li ne, ja ne... Trebalo da skenira moj laptop, bitch. U svakom slučaju, pored svega toga, znači imate i app locker, znači da zaključate, znači battery saver, što je jako korisno, deep cleaner, App Manager, znači bukvalno ima milion opcija. Skinite Nox Cleaner sa Google Play Store-a, pokazao sam vam kako upravo, i zaštitite i očistite svoj telefon. Počnemo od super cool retrovizora koji bukvalno ovdje ima neku tipkicu za koju ja ne znam šta je. Mislim da je taksimetar, niđe veze, ono zamisli, neko dođe, ono, zamislite neko stopira na ulici, stanete mu ovako, ono, povezite čovjeka, ispričate se fino, ono, vozite ga do sela, znaš, ono, kad neko stopira. I ono, ovako dođete. Eto, Mihajlo, bilo nam je fino. 40 maraka. Čovjek izleti iz auta kroz prozor, nije veze. Napišite mi u komentarima ako znate šta je ovo. Ja ovo iskreno ne znam šta je ovo zeleno, mislim, ovo je novo auto, nisam skroz upoznat sa svim stvarima. Što se tiče ovog dijela, počnemo s lijeva na desno. Znači, prvo ovdje imamo tipkicu za zaključavanje i odključavanje auta, znači... Evo ga, sad sam zaključio, ne može da se otvori. Ovo služi kad neko neće da plati, znači Mihajlo kad uđe i kad mu naplatim ovo, kad ako neće da plati, ja njega zaključam i odlično, ne može da izađe iz auta. Ovdje imamo zatvaranje prozora, za iste slučajeve. Otvaranje prozora, oh my god, oh my fuck, oh fuck off. What? Sve te standardne tipkice su tu, imamo tempomat, da me više ne može radar uslikat, znači stavim 59. Na tempomatu, znate šta je tempomat, ono vozi Ma znate šta je tempomat. Ovdje, ovo je fora. Znači ne može niko, kad mi sjedi mama ovdje, znači kad gleda sa strane, znači ovdje sa suvozačog mjesta, ne može da vidi koliko brzo idem, znači koliko na sat idem. Usput graviran je na 240. Kao što možete vidjeti ovdje u sredini, bukvalno Galaxy S8. Ne, auto nema u sebi sistem fazon Android Galaxy S8 niđa jeze, nego Bluetoothom je povezan moj telefon ovdje, tako da mogu da pustim šta god želim. A i također kao što vidite mogu da pozivam, imam telefonsku svoju knjigu, imam propuštene pozive, imam milion opcija, da. Mogu sad uzmem da pozovem nešto, evo recimo Dragan Pitač, ja niđa jeze, to je njegovo ime, ali pazite, slušaj ovo. Preostali kredit nije dovoljan za uspostavljanje poziva. Molimo vas da dopunite svoj račun. Znate šta je fora? Zavisite da snimamo telefonske zezancije dok se vozimo. Ukrašće mi neku ideju! Ako mi neko ukrade ideju, bukvalno kopiraj druže. Zavisite držim od... Joj kako je to dobra ideja za video. Ovako vozikamo se, ovako zezamo ljude ovako i zezamo ljude ovako na telefon. Dobra ideja za video. Ovdje imamo gomilu tipkica koje pola ne znam šta su, ali ovo znam da je ventilator. Slušaj sad ovo. Ko avion kad polijeće, Bog te mazo. Imamo navigaciju, tako da mogu da dođem kod svakog od vas. Ako se niste subscribe-ovali ili lajkovali današnji video, lajkujte bukvalno video. Skup je! Ovdje imamo senzore za parkiranje, tako da možete da vidite ovdje. Ovdje imamo mjenjač koji kada ubacimo u brzinu, auto će da krene, kao što možete da vidite. I bukvalno ovako auto može da ide samo, niđe veze. Kad kažem samo, bukvalno to i mislim. Znači, brate, mogu da izađem ako hoću, ali neću zato što ću da rokne od ovu kaldromu, to jeste perdu, to jeste tarabu! Ja sam ranije imao Golf 5, ali ovaj sad Golf 6, bukvalno, znači, brate, prvo pređeš preko ležećeg, ne osjeti se. Znači, ima jako dobre te amortizere i kompletan sistem, sve. Vozili smo se nazad iz Crne Gore ovamo i ono, bukvalno, ko da sam sjedio u stolici za kompjuterom, uopšte nije bilo ni drmanja, ni ko da se nisam ni vozio. Na volanu također ima dosta interesantnih opcija, znači imamo opciju javljanja na telefon. I sad ću ja kliknuti i ona će nešto da ispriča. Auto mi inače žensko, slušajte ga. Ne, pardon. Mögliche Kommandos sind Nummer wählen, Nachrichten vorlesen, sowie Kurzdialog oder Langdialog. Langdialog, niđe veze. Langdialog. Ja. Šta sam upravo uradio? Sviđam se činjenica što se ja ovo mogu posvećati sa svojim autom, ono vidite ovak, na parkingu neko se dere, ovak pogledate Golf 6, ovak unutra braco se svađa s kolima, niđe veze. Ovdje gore također imamo jako interesantne opcije, iskreno ne znam šta je ovo crveno svjetlo i to me zabrinjava, niđe veze. Imamo svjetlo, znaš kako, viš imamo tipkice, evo ovdje kliknete protiv pozove SOS službu, ali nije lijepo napravim broj, pazi. Viš samo pritisneš i on pozove sam. SOS službu. Zašto neće? Zašto ako se sudarim nećemo je da zovem SOS službu? Fuck. Evo ga vidiš. Iznos na vašem računu je nizak. Na svom računu imate 0 konvertibilnih maraka i 9 feninga. Molim vas da ga dopunite. 9 feninga. Birali ste nepostojeći broj. Ne vidiš, ali ne postoji. Dobro bo, umukni ženo. Stani, dobro jadna, čuti, snimam. A me nervira kad snimam, kad ljudi pričaju, baš nekulturno. Ovdje imamo ručnu kočnicu, ovdje imamo neku rupu u koju ne znam šta bi iskreno stavio, a i bilo šta da stavim ovdje, bukvalno zaboravim zato što mi stoji pod rukom. Niđe veze. Ukoliko vi znate neki easter egg na Golf 6-ici, recite mi, pošto bukvalno ono mi je auto, nisam skroz upućena, vidite recimo imate ovdje da listate lijevo, desno i to mi je, a vidiš idemo desno, niđe veze, jedino problem je što je na njemačkom ovo, ali nebitno. Sviđam se to što se ovdje trenutno osjećam kao da prodajem auto, niđe veze. Ovdje imamo također ovo super cool, super cool zatvarač. Usput auto mi je trunkicu prljavo zato što Dragan i ja smo ždrali ovdje, jeli, nešto se ovdje nije radilo, znači bukvalno preprlja vjetran da ga operem. Ukoliko ste pljačkaši, ukoliko gledate ovaj video, ovdje nema novca. I jedini problem na koji možete naiđete jeste to što kad se povuče brava samo, upali se alarm. Tako da, ne bi se igrao sa mojim autom, niđe veze. Boja sjedišta je defaultno ono, ovo je šlauf s jezera, bože oprosti. Znači vidite, iza izgleda jako fino, bukvalno ono top, tip top, odlično. Uglavnom, nadam se da vam se dopada moje novo auto. Znači, auto je toliko gotivno, toliko moćno da sam morao da ga uzmem zato što je bukvalno ono, znači tip top. Napišite mi u komentarima kako vam se dopada moje novo auto i vidimo. Šta to ti pričaš? A? Šta to ti pričaš? Ovo je novi auto. Kakav tvoj auto? Moje auto novi. Tvoje auto novi. Braco, to je moje auto. Ja sam to krvavo stekla sa 10 prsta, da si izašao iz auta, uzeo ključeve, kup se biciklo pa se voza. A mene ostavi, mene i moje auto. Kako tvoje auto? Ma mlati prstom koliko hoćeš, moje auto. A nećeš, nema od toga ništa. Ovo je naše auto, nije ni moje, ovo služi za... Šta radiš, na Bože me oprosti. Ovo je naše auto za tim Cobru, za transport. Ovo je okopno vozilo da idemo u bunker. Malo sutra. Ja ću mama da idem u bunker s ovim autom. Molim? Možeš, ali samo pješke ili sa biciklom. Traktor, za tebe je traktor i prikolca. Tebi treba traktor i prikolca da ti vučeš ti silne skalamerije. Gle u auto, šta je ovo auto? Kaka je ovo? Cirkuzanija, skalamerija, šta je ovo? Šlauf. Šlauf? Išli smo Dragan juče i ja na jezero da se spuštamo s kamenice. Bože sačuvaj, ja stvarno, ja ću ljud polud s njim, s njim je katastrofa, taj ništa ne misli kako treba. A što ja ne misli kako treba? Ajde majko, upadaj u kola, znači moja nova kola jesu moja. Otvori mi vrata, molim te, da uđem u svoja kola i da odmah izađeš napolje. Što da se ja zafrkavam u maminom autu, kad jednostavno mogu da kupim i sebi priuštim avion. Ništa, idem ja fino avionom nazad kući, tako da neće biti problema. Odlično. Vidimo se, drugari, kraj videa. Gdje ja, moj avion. Gdje Vizir, normalna kompanija. Upam. Upravo sam dao reklamu. Fuck, vidimo se. Ćao.